Zvijezdoznanac nekim, izlazeći svake večeri iz kuće, običavao bi promatrati zvijezde. Kada je jednom, prelazeći u pregrače, usredotočio čitavu svoju pažnju na nebo, iznenada pada u bunar. Kako je jaukao i vikao, začuo je neki prolaznik njegovo stenjanje i kad sazna što mu se dogodilo, reče: Dragoviću moj, ti pokušavaš promatrati ono što je na nebu, a ne vidiš ono što je na zemlji. Jednom davno, u dalekom kraljevstvu, živjela je kraljica sa svojim sinom, za kojega je htjela pronaći mladenku. Međutim, mladenka je smjela biti samo kraljevna, prava kraljevna. Mnoge djevojke iz kraljevstva dolazile su uvjeriti kraljicu da su one prave kraljevne i da one zaslužuju udati se za njenog sina. Međutim, nijedna nije mogla proći njene testove. Jedne kišne noći u palaču je ušla djevojka koja se predstavljala kao prava kraljevna i tražila je smještaj. Pošto je izgledala kao prosjakinja, kraljica nije vjerovala, ali joj je svejedno dala smještaj i u njenu sobu, na njen krevet, poslagala je 100 madraca ispod kojeg je stavila jedno zrno graška. Djevojka je tamo provela noć. Sljedeće jutro žalila se kraljici kako su ju leđa boljela, da se nije mogla nikako namjestiti i nikako nije mogla zaspati. Kraljica je znala da je ona prava kraljevna i dopustila joj da se vjenča s njenim sinom. Svi su živjeli sretno.